Nakon Marsonija kupa na stadionu Uza Savu i ljetnog kupa na stadionu Stanko Mlanić Dida, održan je i drugi međunarodni kup limača na stadionu Amatera na Elasu. Kod limača igrača rođenih 2005. i 2006. godine nastupile su 23 ekipe, dok je ovaj turnir trebao biti samo za tu kategoriju. Međutim, kako pojedini klubovi imaju i limačiće igrače rođene 2007. godine i mlađe, organizatori su onda odlučili napraviti turnir i za tih 8 ekipa. Dolaskom ekipa, voditelji njihovi su izrazili želju da sudjeluju i njihove najmlađe kategorije. Dakle, limačići, to je godište 2007. i mlađe. I mislimo da je turnir uspio u svojoj namjeri. Dakle, ono što smo planirali, to smo i ostvarili. Poslužilo nas je i vrijeme i vidjeli smo na dijelu, odnosno u igri, dosta mladih talenata, budućih zvijezda, vjerojatno. Limači su u početku bili posloženi u 4 grupe u kojima su najviše pokazali Marsonija i Bratstvo iz Gračanice. Upravo su se ove dvije ekipe sastale u polufinalu, što je bilo finale prije finala. U regularnom vremenu bilo je 1-1, a onda je Marsonija nakon izvođenja penala s 3-2 prošla u finale. Tako su Limači iz Gračanice morali u borbu za 3. mjesto, a u tom su susretu sa 3-1 pobjedili Podvinje. Sport je bitno da se družimo, nama je bilo veliko zadovoljstvo, smo učestvovali na jednom međunarodnom turniru u Hrvatskoj, pa finale, tako je prije final mi i Marsonija, penali su lutrija, ali evo stica okolnosti, malo su imali više koncentracije igrači, Marsoniji pobijedili su nas, evo mi smo osvojili 3. mjesto, najbitnije ovdje su svi pobjednici, da je bilo fair play, sve korektno, 2 dana smo boravili u Slavonskom Brodu i nadam se ako Bog da ćemo i sljedeće godine doći ponovo. U drugom polufinalu kod Limača Naftaš iz Ivanić Grada je sa minimalnih 1-0 bio bolji od Podvinja za plasman u finale protiv Marsonije. Pa naravno da je neočekivano. Došli smo, iako ekipica je relativno dobra, turnir je predivan, domaćini su fenomenalni, grad nam se sviđa, stvarno prezadovoljni smo i presretni na kraju krajeva. Kad dođete sportski uvijek se nadati s čim boljem uspjehu, međutim eto, izdržali smo, imali smo malo sreće i ušli smo u finale. Na kraju su Limači Marsonije u finalu, ponovo nakon penala sa 1-0, bili bolji od Naftaša iz Ivanić Grada za osvojen naslov pobjednika na ovom turniru. Gabriel Bumbić iz Marsonije proglašen je za najboljeg igrača, dok je Nikola Dakić iz Bratstva Gračanica sa 7 golova najučinkovitiji strijelac. Za najuspješnijeg vratara na drugom amater kupu Limača izabran je Luka Lovrić iz domaćeg Amatera. Kod Limačića je u prvom polufinalu Slobodnica sa 1-0 svladala Podvinje, dok je u drugom polufinalu Željezničar s 3-1 pobjedio Amater. U finalu je Slobodnica s 2-0 bila bolja od Željezničara, dok su Limačići Amatera igrali za 3. mjesto, u kojem su sa 5-0 nadigali Podvinje. Pa bilo je jako dobro i mislili smo da ćemo biti prvo, ali ispalo je 3. i to je, barem smo nešto ispali. Pa dobra je ekipa, niko nije loš, svi dobro igraju. Nekakva tvoja želja u nogometu što je? Pa da postanem vrhunski igrač. Prvo bih htio zahvaliti organizatorima, onda roditeljima i na kraju djeci. Očekivali smo 3. mjesto i jako nam je drago što smo mogli ispuniti očekivanja i djece i roditelja. Našu ekipu je predstavljalo jedna borbenost i zajedništvo. Evo. To nas čini za sad u toj mladosti. Oni su sad u jednom procesu, na početku, znači što se tiče samo tehničkog dijela, tu su mogu se pohvaliti jednom usponu. Prihvaćaju metode i dosta je talentirana generacija. Evo. U školi nogometa Amatera svi treneri, osim što djecu uče osnovama nogometa, s njima se radi na kulturnom ponašanju, da nema psovki, a pogotovo da među djecom nema različitosti. Stoga je i Svjetska nogometna organizacija Roma ovaj turnir iskoristila kako bi i ovoj djeci poslala tu poruku. Ja sam sretan što je ovo bilo lijepo druženje, a bila je i poruka sve ove djece da budu složni, da se lijepo vole, da tu jednu poruku, što se kaže, sportsku, nogometnu pošalju, da ovdje na nogometnom klubu nema huliganizma, nema rasizma, svi su dobrodošli kao i roditelji koji dolaze iz prekograničnih prijelaza, a i naši ovdje svih domaćih susjeda. Kažemo da se nogometni klub Amater pokazao kao odličan organizator, te za sljedeću godinu najavljuju još brojniji turnir s više ekipa, pogotovo onih iz susjednih zemalja.